Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Vukovarski vodotoranj od njegova otvorenja krajem listopada 2020. godine posjetilo je 210.000 osoba. 2022. je bilo nešto više od 111.000 posjetitelja, što je usporedbi s 2021. povećanje od 30%, a rasli su i prihodi za 20%. Ovaj simbol hrvatskog zajedništva bio je mjesto brojnih manifestacija, a sadržaje koje nudi su iz godine u godinu sve bogatiji. S obzirom da se naši posjetitelji uvijek iznova vraćaju, mi se trudimo uvoditi nove sadržaje. Tako smo i evo postavili ove ploče s QR kodovima gdje svi posjetitelji mogu vidjeti kako je vodotoranj izgledao prije same obnove i konzervacije. Također, upravo su u tijeku dva projekta za koja su osigurana sredstva, Erasmus Plus projekt i proširena stvarnost, a za sve posjetitelje koji nas nisu u mogućnosti posjetiti, organizirali smo i virtualni obilazak. Također, od 1. veljače ove godine građani grada Vukovara imaju opciju kupiti godišnju ulaznicu te 10 puta godišnje iskoristiti je kroz obilazak. Nastavljamo i sa daljnjim ulaganjem u vodotoranj, da evo, upravo smo objavili i raspisali javnu nabavu za novu suvenirnicu, investicija vrijedna otprilike 3 milijuna kuna, tako da će vodotoranj sigurno i u budućem vremenu nastaviti oduševljavati svoje posjetitelje. Nedostupnost liječnika, dugi redovi u ambulantama i ogromne liste čekanja na preglede slika su i prilika zdravstvenog sustava, istaknuli su socijaldemokrati. Hrvatskoj nedostaje do 230 obiteljskih liječnika te oko 170 pedijatara, ginekologa i logopeda, poručili su i stranke te naglasili kako nam prijeti urušavanje čitavog zdravstvenog sustava. Najviše se to osjeti u ruralnim krajevima i općenito na istoku Hrvatske. Porazna je činjenica da recimo Miholjački kraj ovisi o samo jednoj pedijatrici koja radi na pola radnog vremena iz mirovine. Mnogi pedijatri iz primarne zaštite, ni u Našicama i u Đakovu i u Osijeku, odlaze u mirovinu, a da adekvatne zamjene nemaju. Jesu li to uvjeti za demografsku obnovu? Je li to pomoć našoj osječkoj bolnici koja je onda zagušena pacijentima, zato jer oni koji nemaju svog primarnog pedijatra moraju doći negdje. U pravilu idu ili na hitni prijem ili u bolnice. Tko će i zaista i ostati u našem selu ako nema niti posao, ako nema niti liječnika, niti vrtića, niti škola, a nema ni prijevoznog sredstva. Prebacivanjem loptice na lokalne vlasti da su oni ti koji zapravo trebaju i koji su dužni stimulirati mlade liječnike, omogućiti im stan, dati veće dodatke na plaću. Mi se sa tim slažemo i to sve stoji, ali se pitamo zašto nadležno ministarstvo sve ove godine je zanemarivalo primarnu zdravstvenu zaštitu, a posebice obiteljske liječnike. Iza osječkih vatrogasnih službi buran je vikend. Zbog olujnog nevremena sve su raspoložive vatrogasne snage iz grada pomagale u saniranju štete, među ostalim i na osječkoj tržnici i na krovu KBC-a. Više nam je rekao zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Goran Ivković. Već početkom od subotnjeg dana u ranim jutarnjim satima već smo zaprimili dojave vezano za ovo olujno nevrijeme koje je bilo. Postrojba maltene je bila, što se tiče intervencija, od ranih jutarnjih sati pa do večernjih sati. U subotu smo završili negdje u 20 sati na kliničkom bolničkom centru akciju sprječavanja daljnjeg širenja štete na krovnoj konstrukciji objekta. A u nedjelju još su rađene neke intervencije uklanjanja opasnosti iz razloga što za vrijeme olujnog nevremena nije mogla biti korištenja ova naša oprema, odnosno vozila za rad na visini. Tako da smo te sanacije vršili sa alpinističkim timovima, a kad je vrijeme dozvolilo, onda smo izašli sa vozilima sa visinom i otklanjali smo opasnosti. Rukometašice Osijeka doživjele su i šesti uzastopni poraz u prvenstvu prve lige. U dvorani Zrinjevac izgubile su od ekipe Dugog Sela s 24-22 i tako prvi dio sezone završile na 10. mjestu. Najefikasnija igračica susreta bila je Josipa Bebek iz Dugog Sela sa 7 golova, a kod Osijeka kapetanica Dora Lacković, koja ih je zabila 6, kao i Petra Frančić. Kod gošće je bila sjajna i vratarka Mara Budić.
Pa jedna jako teška utakmica, znali smo da će biti nezgodno gostovanje, pripremali smo se za to. Loše smo otvorili utakmicu s puno tehničkih grešaka što je rezultat i pokazivao, ali evo na kraju smo se nekako složili do kraja prvog poluvremena i povećali prednost. Drugo poluvrijeme opet krećemo znači s puno grešaka, ali na kraju evo spretniji smo bili i sretniji, tako da uzeli smo dva boda, to je najvažnije i evo sada nastavljamo dalje i naravno čestitam curama i čestitam protivnicama na jednoj jako dobroj utakmici. Jednostavno prekasno smo ušle u neku ajmo reći dobru utakmicu, zadnjih 10 minuta smo dobro odrađivale, međutim promašeni zicer i u prvom poluvremenu smo razbranile jednostavno njihovu golmanicu i to je jednostavno dalo oduška i nismo se više mogli priključiti. Ja sam prije svega zadovoljna sa svojim curama jer smo do zadnje minute se borile, nismo dopustile da odu na veću razliku, a eto ostaje žal što nismo uspjele iskoristiti zicere kako bi došli makar do X-a ili eto eventualno pobjede. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i hladno. Vjetar slab sjeverozapadni. Jutarnja temperatura zraka između -8 i -5, a najviša dnevna od 0 do 3 Celzijeva stupnja. U srijedu će biti djelomično sunčano, ujutro uz više oblaka, a ponegdje može pasti malo snijega. Puhaće slab vjetar sjeveroistočnih smjerova. Jutarnja temperatura zraka između -6 i -3, a najviša dnevna od 1 do 3 Celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.